Dragan Čović zaprijetio iz Mostara. Nikad više bošnjački narod neće izabrati 2 člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Na sastanku koji je najavio za srijedu učestvovaće Stranka demokratske akcije, Savez nezavisnih socijaldemokrata i Hrvatska demokratska zajednica Bosne i Hercegovine. Nikad više bošnjački narod neće izabrati 2 člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, rekao je u Mostaru predsjednik Hrvatskog narodnog sabora Dragan Čović nakon prve konstitutivne sjednice predsjedništva Hrvatskog narodnog sabora Bosne i Hercegovine. Dragan Čović je izjavio kako se na sjednici predsjedništva Hrvatskog narodnog sabora raspravljalo i o uspostavljanju glavnog odbora Hrvatskog narodnog sabora, te bi se kroz sljedećih 15 dana trebalo da zna ime novog predsjednika glavnog odbora. Na samoj sjednici smo raspravljali o političkoj situaciji u zemlji i procesu uspostavljanja vlasti na svim razinama u zemlji, rekao je Dragan Čović. Iskazali smo opredijeljenost da se vlast što prije uspostavi, ali na prethodno utvrđenim načelima. Vidio sam da su se oko toga pojavile određene spekulacije, pa su čak i neki predstavnici samog Hrvatskog narodnog sabora Bosne i Hercegovine postavljali pitanja u smislu jesmo li mi to od nečega odustali i tomu slično, istakao je Čović. Nema potrebe na to trošiti vrijeme. Hrvatski narodni sabor ima vrlo jasne stavove oko toga, rekao je Dragan Čović i tako otklonivši sumnje da će hrvatska politika odustati i pristati da se formira vlast bez izmjena izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Čvrsto vjerujem da ćemo pronaći partnere za promjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine. U srijedu ćemo u Sarajevu imati sastanke s predstavnicima glavnih srpskih i bošnjačkih stranaka, ali primarno o savjetu ministara. Dosta sam oko toga optimističan, rekao je Čović. Ipak, trebamo sačekati i vidjeti kako će ti razgovori završiti. Vjerujem da bismo u idućem mjesecu trebali imati novi savjet ministara, istakao je Dragan Čović. Na sastanku, koji je najavio za srijedu, učestvovaće Stranka demokratske akcije, Savez nezavisnih socijaldemokrata i Hrvatska demokratska zajednica Bosne i Hercegovine. Upitan da pojasni je li izbor izvršne vlasti u Federaciji Bosne i Hercegovine povezan s izmjenom izbornog zakona, Čović je pojasnio da Hrvatski narodni sabor nije promijenio stajalište. Nema tu nikakvih ultimatuma. Mi smo svoje kazali. Nikada više bošnjački narod neće svojim glasovima birati 2 člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, rekao je Čović. Na zadnjim izborima je za hrvatskog člana predsjedništva izabran Željko Komšić glasovima Bošnjaka. Zbog toga sve hrvatske stranke traže izmjene izbornog zakona kako bi se onemogućilo preglasavanje u nacionalno koncipirane institucije poput predsjedništva Bosne i Hercegovine i Doma naroda. Upitan kako komentariše odluku Maškara da u Čapljini spale lutku slikom Željka Komšića, Čović je rekao kako se radi o karnevalu te da se on osobno ne bavi drugim bošnjačkim članom predsjedništva Bosne i Hercegovine.